Lijep pozdrav, ja sam Mladen Sraga, glavni instruktor našeg centra za poduku, a ovo su video instrukcije kao dopuna naših zbirki potpuno rješenih zadataka. Ovo su zadaci iz državne mature 2017. i 2018. radimo 13. zadatak. Zadatak glasi, odredi jednadžbu pravca usporednog s pravcem, znači zadanje je pravac taj i on je usporedan s pravcem kojeg tražimo. A taj pravac prolazi kroz točku T je minus 1,2. To je to. Imate formule koje možete isprintati tamo sa NCVVO ili kak se već zove stranica. I u tim danim formulama, to su formule koje se mogu koristiti na državnoj maturi. Dakle, ovdje lijepo piše, ako je P1 paralelan sa P2, tada je K1 jednako K2. A što to znači? To znači da usporedni pravci imaju iste koeficijente smjera. Znači K1 jednako je K2. U stvari oba dva imaju K1. Dakle, kako ćemo to iskoristiti? Ovaj pravac ćemo prevesti u eksplicitni oblik. 7y je minus 2x plus 5 puta minus 1/7 i dobijemo y je minus 2/7 plus, jer minus plus minus minus je plus, x minus 5/7. Odredimo koeficijent smjera ovog prvog pravca, dakle k1 je 2/7. Pošto su pravci paralelni, onda i k2 jednako je 2/7. Dalje, taj drugi pravac prolazi kroz točku minus 1,2. Ovo je x1, ovo je y1. A u formulama opet imate jednadžbu pravca zadanog, jednadžbu pravca zadana točkom i koeficijentom smjera. Baš nije ni dana tako, ali piše jednadžbu pravca y minus y1 jednako je k puta x minus x1. Dakle, ovo je jednadžba pravca kroz jednu točku i koeficijent smjera. Točku imamo ovdje, znači imamo x1, y1 i k imamo. Ubacujemo ovu jednadžbu. Y minus y1 je 2, jednako je k je 2/7 puta x minus x1 minus minus 1. Dalje je to y minus 2 jednako je 2/7, ovo je plus 1, 2/7 x plus 2/7, znači 2/7 množi prvo pa drugo. I dalje još ovu dvicu prebacimo na drugu stranu, pa imamo y je 2/7 x plus 2/7 plus 2. 2/7 plus 2, ako ne znate riješiti, ukucajte u vaš pametni kalkulator. Ili je to 2 plus 2 puta 7 kroz 7 je 14 plus 2 je 16 kroz 7. Znači y je 2/7 x plus 16 kroz 7. E sad, treba pogledati što su nam ponuđena rješenja. A ponuđena rješenja su nam dana u eksplicitnom obliku. Ali mi imamo 2/7 pod B i pod C, ali nam ovaj plus 16/7 nije dan. Znači, K nam nije, L nam nije dobar, pa ćemo mi ovu našu jednadžbu prevesti u implicitni oblik, jer su nam još preostale dvije dane sa implicitnim oblikom. Znači, pišemo y je 2/7 x plus 16/7. Prebacimo x naprijed, pa je to minus 2/7 x plus y minus 16/7 jednako je 0, pomnožimo sa minus 7, dobijemo 2x minus 7y plus 16 jednako je 0. Dakle, ovo nam je rješenje u eksplicitnom obliku, ovo nam je rješenje u implicitnom obliku. Od ponuđenih rješenja, to je rješenje pod D. Znači, odgovor je pod D. Da ponovimo još jednom, imali smo jednadžbu pravca, zadanu jednadžbu pravca, njega smo prebacili eksplicitni oblik i odredili koeficijent smjera. Moramo znati pravilo, ako su pravci paralelni, tad su i koeficijenti smjera jednaki i formula za jednadžbu pravca kroz danu točku i koeficijent smjera, tak smo izračunali. Dobili smo rješenje u eksplicitnom obliku, ali nam nije odgovaralo ponuđenim rješenjima pod B i C, dakle morali smo prebaciti tu jednadžbu pravca u implicitni oblik i dobili smo rješenje pod D. To je to i to je jedan od težih zadataka. Vidimo se u sljedećem videu.